Ovo je samo dijelić umjetničkih dijela u vlasništvu kompanija. Vrijede milijone, dok umjetnine koje posjeduju velike korporacije širom svijeta vrijede milijarde. Ove tri škotske slike bile su u vlasništvu jedne porodične banke. Danas i one i banka pripadaju investicionoj banci JP Morgan. Ovaj neonski znak rad je britanske umjetnice Tracy Emin. Kupio ju je advokatski ured specijaliziran za modernu umjetnost. A ova čuvena slika nad realiste Magrita pripada jednom španskom telekom operateru. Kupovina umjetnina nije ništa novo. Italijanske banke tu rade od 15. stoljeća. Ali zašto? Ovdje očito nije stvar u investiranju, nego u imidžu. If you go into an office... Ako uđete u ured prije nego što se neko useli u njega, šta vidite? Redove radnih stolova i kompjutera i sve je sive ili bež boje. A odgovor na pitanje kakva je to organizacija nalazi se na zidu. Postoji stajalište da kada kompanija kupi umjetničko djelo, ono zauvijek ostaje skriveno od javnosti i to je loše. Nova knjiga i ova izložba želi pobiti takav stav. U knjizi se tvrdi da kompanije sada često izlažu i dijele radove koje posjeduju, organizuju seminare o umjetnosti te da su njihovi duboki džepovi dobra stvar za same umjetnike. Vlasnik ovih slika je jedna norveška naftna kompanija koja ima svoju galeriju i svake godine nagrađuje nove umjetnike. Britanski advokatski ured koji posjeduje ova djela vodi i klub ljubitelja umjetnosti za zaposlene. A ova fotografija Cartier-Bresson pripada jednoj francuskoj banci i dio je njene kulturne politike. Suštinska poruka knjige je da ne bismo trebali biti previše sumnjičavi prema velikim kompanijama koje kupuju umjetnine. To ne mora značiti da će slike završiti u salama za sastanke. I možda je to bolje nego da se djela poput ovog Picassovog zagube u podrumu nekog anonimnog milijardera. Ipak, neki tvrde da djela ovakve vrijednosti zaslužuju da neprestano budu javno izložena kako bi ih svi mogli vidjeti.